braćo i kurv ovaj sestre, žene ovaj sestre. Braćo i sestr kurv ovaj sestre. Što ja to čujem da dječaci sve manje i manje žele biti ministranti? Da više vole igrati video igre i igrati novomet umjesto da dođu u naše predivne crkve gdje ćemo ih obući u prekrasne bijele heklane haljine kako pravi dječaci trebaju biti. Ja se sjećam svojih dječaških dana i kako sam ministrirao i predivnih bijelih haljina koje sam samo imao. A danas, uz Božju naklonost, imam puno raznih prelijepih haljina u raznim bojama. No ta ministranska mi je još uvijek nekako najdraža. Sjećam se, toliko sam bio zavidio mom župniku na njegovim prelijepim haljinama i provodio sate maštajući da ih isprobam na sebi i da se osjećam kao pravi muškarac. Naravno, jednom kada ga nije bilo, sam se odšuljao u župni dvor, otvorio njegov ormar i ugledao te divne haljine. Brzo sam skinio odjeću sa sebe i počeo navlačiti njegove haljine jednu po jednu. Gledao sam se ispred ogledala, srce mi je tuklo kao ludo i mogao sam osjetiti muževni miris kolonske vode na tim njegovim haljinama, što mi je dodatno uzbuđivalo moje srce i prepone. I onda, kada sam mislio da sam pronašao najljepšu haljinu, ušao je župnik. Bio je ljut ko sam vrag. Brzo me je skinio do gola, prebacio preko koljena i počeo udarati svom snagom dlanovima po mojim punim guzovima. Kako je bilo ljeto i vruće, moji guzovi su bili mokri i skliski i kako je on udarao, njegov prsten mu je ispao i upao duboko u moj anus. Tada je nastala prava agonija, jer ga nije nikako mogao iščeprkati sa svojim prstima, te je morao upotrijebiti dugi prst koji mu se nalazio među nogama. Ubacio ga je među moje mokre guzove i kada ga je konačno napipao, ispustio je jednu bijelu tekućinu koja je nešto između ljepila i dobrog podmazivača koja je navela prsten da isklizne van iz mog anusa. Od tada sam ja odlučio da kada jednog dana postanem svećenik, sve svoje haljine ću dati na raspolaganje ministrantima da ih probaju ako žele. A jednog dana kad postanem papa, izdaću bulu po kojem će svi svećenici, svi biskupi, pa čak i sam papa, morati dati na nošenje svoje haljine tim poniznim mladićima ako oni to žele isprobati na svom mladenačkom tijelu. Jer na mladima svijet ostaje. Amen. I budite dobri katolici.